Pozdrav svima! Ja sam Ivan Bulić i idem u prvi razred glazbene škole Franje Kukića. Inače volim i pjevati, a violinu sam odabrao zato što mi je to najdraži instrument i njezin zvuk je najbliži ljudskom glasu. U glazbenoj školi imamo i gudački orkestar. Jedva čekam da i ja postanem član toga orkestra. Ako i vi volite glazbu, pridružite nam se u glazbenoj školi. Nemojte brinuti da vam neće ostati vremena za igru. Ja igram igricom. Vidimo se u glazbenoj školi Franje Kukića u Osijeku. Bok!